Toliko je naime prošlo od davne 1845. godine kada je iz Rijeke na prvo putovanje parobrodom nadvojvoda Franjo Carlo krenuo s 200 putnika upravo na otok Cres. Njegovi putnici ovaj otok nisu nikada dotad vidjeli, no par sati na Cresu bilo je dovoljno da ih osvoji. Tu povijest svakako treba obilježavati, ali i na toj povijesti graditi svoju budućnost. Mi smo svoju budućnost turističku nastavili graditi punih 170 godina i dan danas postajemo i prepoznatljivi smo po posebnostima u turizmu. Turistički jubilej grada Cresa obilježit će se bogatim sportskim, gastronomskim te kulturnim programom. Slavlje počinje 1. lipnja u 10.30 na trgu KOS. Cijeli program je temeljen upravo na cresskoj gostoljubivosti. Bitno je da osjete tu ljudskost, bitno je da osjete tu dobrodošlicu, jer to je ono što 170 godina Cres u svom turizmu radi. Raznovrsna ponuda i izuzetno gostoprimstvo trebali bi privući mnogobrojne goste, te biti početak još jedne uspješne creske turističke sezone.